otkup zlata služi da bi se recikliralo zlato postojeće, da bi kasnije moglo se upotrebiti u bilo kojoj djelatnosti je potrebno. Dakle, za proizvodnju investicijskog zlata, za proizvodnju zlatnika ili ti za proizvodnju nakita. U otkupu zlata, osim zlatnog nakita, otkupljujemo zube, zubni lim, zubne pločice i investicijsko zlato. Otkupljujemo i satove, džepne i ručne, ali samo ako su zlatni. Nakon otkupa zlata, sve finoće, svo zlato koje se otkupljuje, dali se u jednu polugu. Ta poluga ide na rafiniranje u rafinerije koje rafiniraju zlato, da bi se dobilo opet 999,9 čisto zlato. Šta znači finoća zlata? 750 ili 585 primjerice. U 18-karatnom zlatu ili finoće 750 imamo 750 dijelova čistog zlata 999,9 u leguri. Ostalih 250 dijelova su srebro i bakar. Kod 585 karatnog zlata ili 14 karatnog zlata imamo 585 dijelova čistog zlata, a 415 dijelova legure, to jest srebra i bakra.